Trebamo se vratiti poprilično daleko, na početak vijeka, da sumiramo kako je sve to počelo. Te 2000. godine počela je najljepša bankarska priča u Bosni i Hercegovini i donijela svoju vedru boju u naše živote. Svijet se upravo uvjerio da novi datumi ne donose kraj civilizacije koju poznajemo. Zvanično smo zagazili u 21. stoljeće i prigrlili treći milenijum. Ljetne olimpijske igre održane su u Sidniju, gdje je Nedžad Fazli osvojio 6. mjesto u gađanju iz vazdušne puške. Mogli smo se viđati, bilo nam je jako drago da te vidimo nasmijanu i na džambo plakatima i u televizijskim reklamama. Kako se Lana iz svog nekog prirodnog staništa, što jeste bazen, voda, kupaći kostim, kapa i naočale, snašla u toj ulozi? Nama u finalu je izgledalo fantastično. Kako si se ti osjećala kao model u datom trenutku? Vrlo je zanimljivo. Neki drugi svijet, neki drugi poziv, zanimanje, da malo i to osjetim. Vjerujem da je mnogo lakše u jednom trenutku kada znaš da imaš tu finansijsku podršku, konkretno u ovom slučaju od Raiffeisen banke, pa onda tvoj tim, tvoji treneri ne moraju toliko možda da kalkuliraju o mjestu gdje ćeš ići, gdje ćeš trenirati. Gdje si sve išla upravo zahvaljujući podršci Raiffeisen banke? Naravno, mnogo se opuštenije osjećamo, kao što ste i rekli. Nema više biranja nekih bližih lokacija zbog te financijske situacije, nego sada idemo jednostavno gdje je najbolje za sportiste, za plivače. Možda najbolje mjesto na svijetu generalno za sportiste je Gloria Sports Arena u Antaliji. Tu smo zaista čest gost. Također išli smo i u druga mjesta u Tursku, u Španiji smo vrlo česti. Nedavno sam bila na pripremama u Malagi. Često idemo također i na visinske pripreme u Španiju, na Sierra Nevadu. Išli smo, ne znam, idemo mnogo po Evropi zaista. Na Majorku smo također išli. Zaista putujemo, tražimo najbolja mjesta gdje će nam biti najugodnije jer naporno radimo pa je vrlo bitno da je sve okolo nas u najboljem redu. Kako izgleda jedan tvoj, ajde da kažemo, radni dan? Radni dan, pa ustajem, evo sada smo malo pomjerili treninge, sada je trening 6:37, zavisi, prije je bilo 6 ili nešto prije 6, a sada su obaveze sa školom malo popustile pa možemo malo se počastiti sa nekim dodatnim satom sna. Tako da ustajem sada oko 6 sati ujutru, neki lagani doručak i zatim odlazak na trening koje traje neka 3 sata. Jer imamo prvo, mi zovemo suhi dio, a to je neko zagrijavanje, odnosno nekada to bude teretana, nekada vozim biciklo, nekada malo trčim ili radim neke vježbe na suhom. Zatim ulazim u vodu 2 sata, znači ukupno oko 3 sata treninga, dok se spremim kući to zna i do 4 sata biti. Zavisi od perioda godine i od vrste i težine treninga. Zatim kada sam u Mostaru produžim sa treninga direktno u školu, kada sam negdje na pripremama onda idem kući, mogu odmoriti, spavati između i inače uživam u spavanju po danu, to mi je najdraži dio dana. Između 2 treninga to je zaista bitno za oporavak. Zatim ide popodnevni trening koji je oko 3 sata popodne kreće i također isto imamo neko zagrijavanje, zatim vodu, isto oko 3 sata trajanja, to je neki prosjek, nekada zna biti kraće, nekada zna biti duže, zatim dolazim kući i mogu se malo odmoriti, nekada zavisi od obaveza moram učiti, nekada imam priliku otići malo sa mamom ili sa prijateljicom ili s bilo kim malo prošetati ili družiti se, a sve to zavisi i koliko sam umorna. Sad sam htjela da pitam, a ko je Lana Pudar potpuno privatno, bez doticaja sa bazenom, plivanjem i tim vrlo napetim trenažnim procesom? Pa zapravo jedna obična, jednostavna djevojka, 19-godišnjakinja koja je maturantica,
koja zaista voli provoditi vrijeme sa svojim najmilijima, sa mamom, bratom, prijateljicama. Volim ići, volim šetati, volim doći ovdje ispod Starog mosta i uživati u pogledu, to posebno ljeti navečer, nevjerovatan pogled. Tako da, vrlo jednostavna djevojka. Nemam nikakve posebne hobije, ali mislim da i nemam ni vremena za njih. Tako da, možda nešto najdraže u mom dan, kada god imam slobodnog vremena, koristim za drage ljude. 25 godina dobar komšija. Raiffeisen banka.